Nastavljamo u Croatias Totales Radio Sat. Imamo telefonski razgovor sa gospođom profesoricom Srebrenkom Šeravić-First, voditeljica zimske i ljetne škole hrvatskog folklora. Dobar večer, gospođa Srebrenka, ovdje je Jasminka, Veronika i Stella. Dobra večer vama, Jasminka, i svim slušateljima u Argentini, u Buenos Airesu. Puno hvala. Htjeli bi znati od kada djeluje vaša škola? U Hrvatskoj matici iseljenika ova škola djeluje od 1994. godine, kada sam ja počela tamo raditi, ali škola ima puno dulju tradiciju. Nju je još uvaženi hrvatski istraživač i znanstvenik dr. Ivan Ivančan osnovao još 1963. godine, želeći sačuvati hrvatski folklor, pogotovo na sceni, i školovati voditelje i plesače hrvatskih folklornih skupina i ovdje i u svijetu, a kasnije tijekom godina i voditelje tamburaških skupina i na koncu unatrag 15 godina osnovala se i zadnja grupa, a to je grupa hrvatskih tradicijskih glazbala. I vaši đaci, većina njih od kuda dolaze? Naši studenti, đaci ili folkloraši, kako mi zovemo, uistinu dolaze iz cijeloga svijeta. To su članovi hrvatskih folklornih društava iz iseljeništva, dakle iz prekomorskih zemalja, iz Sjedinjenih Američkih Država, Kanade, pa eto Čilea, Argentine, kao što ćemo imati ovoga ljeta, zatim iz cijele Europe, Australije, Novog Zelanda je znalo biti, ali tu dolaze i Hrvati koji žive u susjednim zemljama, to su naše manjine, kao što je to u Mađarskoj, u Slovačkoj, u Austriji, zatim Hrvati iz Bosne i Hercegovine, a ono što je vrlo lijepo, dolaze i članovi naših društava iz cijele Hrvatske, tako da je to zapravo jedna sjajna grupa, puno mladih, koji vole hrvatski folklor. Tu se govori na hrvatskom jeziku, znači i oni koji slabije govore nauče govoriti hrvatski, nauče plesati, pjevati, uče o hrvatskim narodnim nošnjama, uče i teoriju naravno, uče o glazbalima. Dakle, to je 12 dana puno učenja, ali i druženja, osobito po ljetu i kupanja na moru. Malo je naporno, ali svi se uvijek ponovno vraćaju jer je uistinu lijepo. Je. I koji su uvjeti za sudjelovati u tom tečaju? Ovako, za plesače, dakle da budu članovi hrvatskih folklornih društava, premda mogu doći i pojedinci koji vole plesati, imaju osjećaj za ritam. Što se svirača tiče, kod tamburaša moraju poznavati note i već moraju znati svirati tambure, jer tu se stvarno svira, dakle ne uči se iz početka. Aha. Znamo da ste bili u Argentini 1998. godine sa zagrebačkim ansamblom. Koja sjećanja imate tog susreta? Prekrasna. Dakle, sa mnom je bila i kolegica Elijana Čanderlić, novinarka Hrvatskog radija. To je bila predivna turneja. Te godine Zagrebački folklorni ansambl je obišao Peru, Čile, Urugvaj i Argentinu. Ja sam bila impresionirana, to je moj prvi posjet bio Južnoj Americi, Hrvatima u Južnoj Americi, a pogotovo u Buenos Airesu. To je bio iznimno topao doček na aerodromu u Buenos Airesu sa velikom hrvatskom zastavom, puno mladih, puno članova Hrvatskog doma. Eto, mi smo stvarno bili svi iznimno uzbuđeni. Ja osobito u Argentinu, Buenos Airesu imam i svoju obitelj, dakle rođake moje majke, obitelj Porić i Pavičić, tako da je to sve skupa bio jedan izniman doživljaj. Buenos Aires je bio prekrasan grad, mi smo bili divno dočekani. Tada je bio veliki festival za nas barem, folklornih Hrvata, koje je gospođa Jasna Terazas, ovim putem ju puno pozdravljam, ona je bila glavna organizatorica. To je za nas bio velik doživljaj da se i
u tom dijelu svijeta među Hrvatima čuva naša tradicija, običaji, plesovi i pjesme na tako velikoj udaljenosti. Zatim, eto, taj ansambl je tada Zagrebački Poklon imao svoje koncerte koji su bili prekrasno posjećeni, vrlo emotivni, puno dobrih i dragih ljudi koji su se veselili toj pjesmi i plesu. I danas se još stari članovi ansambla s nostalgijom sjećaju tog posjeta. A i ja također. Bueno, drago nam je da vam je tako lijepo bilo i da imate takva lijepa sjećanja iz naše Argentine. Tako da, gospođa Srebrenka, puno vam hvala lijepa na ovom razgovoru, hvala što ste pristali malo s nama pričati. I ne znam, očekujem da se brzo vidimo. Ako mi budemo putovali, ćemo vas ići posjetiti. Pa meni bi bilo iznimno drago. Naravno da još jednom vidim Buenos Aires i Argentinu, ali ono što je vrlo lijepo da naši Hrvati sve više dolazi u posjet ovdje u Hrvatsku, tako da se evo susrećemo. Mladi često dolaze na Croaticum, posjećuju Hrvatsku maticu iseljenika, dolaze na škole folklora. Mi se družimo, a vjerojatno vi već znate da će gospodin Guillermo Terrazas ove godine na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, koja je najveća folklorna manifestacija u Hrvatskoj, predstavljati Argentinu i Hrvate u Argentini i argentinsku tradiciju tango. Tako da ćemo evo svi ovog tjedna otići na Zagrebački Gradec, na Gornji grad, gledati hrvatske folklorne skupine i pljeskati Viliju, čekati njegov nastup. Da, on nam je pričao da će biti u Zagrebu i ako smo sretne, ako ga vidite, sigurno ćete ga vidjeti, pozdravite ga puno iz naše strane, kako se kaže. Da pače i hvala vama što ste zvali, to je uistinu mi je drago da smo se čuli. Pozdrav svim vašim slušateljima koji vas u ovom trenutku slušaju, pozdrav iz Zagreba i pozdrav iz Hrvatske. I u nadi da ćemo se evo ponovno čuti na vašem radiju. Lijepi pozdrav. Puno vam hvala, gospođa Srebrenka, i veliki pozdrav svima u Hrvatskoj. Doviđenja. Hvala. Doviđenja. Hasta luego. Hasta luego, muy bien.